Lokalno Podravskog radija. Dobar dan u lokalnom Podravskog radija. Općinski načelnik općine Pitomača Željko Grgačić potpisao je ugovor za izgradnju nove skele križnica vrijedan 6.830.250 kuna s PDV-om s isporučiteljima zajednicom ponuditelja Marina Studio i Obrt 360 iz Zagreba. Predmet ugovora je gradnja i isporuka novog plovila i to skele minimalne nosivosti od 30 tona koja će služiti za prijevoz 50 odraslih putnika, robe i vozila s jedne obale na drugu i obalu rijeke Drave. Značajni je to dio projekta izgradnje nove skele križnica koji uključuje još i nadzor nad gradnjom plovila, projektiranje, reviziju, stručni nadzor i izgradnju čeličnih stupova i užeta na obalama rijeke Drave, ukupno vrijedan oko 7,95 milijuna kuna s PDV-om. Izgradnja nove skele križnica projekt je koji će omogućiti daljnju sigurniju prometnu komunikaciju između naselja Križnica i ostalih dijelova općine Pitomača u Virovitičko-podravskoj županiji. Osim osiguravanja prometne povezanosti, jedan od najznačajnijih elemenata izgradnje nove skele je povećanje sigurnosti putnika i djelatnika koji vrše usluge prijevoza zbog sve većeg prometa i dotrajalosti postojeće skele. Izgradnjom nove skele osigurat će se veća sigurnost plovidbe, ekološki prihvatljiviji prijevoz te veća učinkovitost u radu. Izvore financiranja predmetnog projekta predstavljaju bespovratna sredstva iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti Republike Hrvatske od 2021. do 2026. od 72%, te nacionalna sredstva koja uključuju sredstva javne ustanove Lučke uprave Osijek 13,5%, Ministarstvo mora i prometa i infrastrukture 13%, te sredstva iz lokalnog proračuna općine Pitomača 1,5%. U subotu 30. srpnja općina Virje se pridružila gradovima i općinama koje su sudjelovale u obilježavanju Dana svjesnosti o gastroshizi, bolesti trbušne stijenke. U znak podrške oboljelima i radi povećanja svjesnosti ljudi u postojanju ove bolesti, zgradu općine osjetili su zelenom bojom gastroshize. Đurđevačka vrsna umjetnica Ivana Hadžija je bila voditeljica prošlotjedne radionice u gradskoj knjižnici Đurđevac. Poznata po izradi predmeta od keramike, djecu je upoznala s glinom kao likovnim materijalom. Volonterke Dora Krznarić, Ema Lovrak i Lea Trešćec, zajedno s učiteljicom u mirovini Ljubicom Vuković, pomagale su djeci da slobodno izraze svoju sposobnost i osobnost, ali da pritom usvoje nešto novo. Na radionici nije bilo mjesta za pravila, zakonitosti ili kritike, već su djeca slobodno i neopterećeno pomoću gline izražavala svoju kreativnost. Omogućujući djeci da stvaraju neopterećeno i slobodno, nastali su radovi pomoću kojih imamo priliku zaviriti u dječji unutarnji svijet, kao i priliku da bolje upoznamo dijete i učimo od njega. Sljedeća radionica u gradskoj knjižnici Đurđevac je već u četvrtak 4. kolovoza u 10 sati, a djeca će se moći upoznati s robotikom. Kultura. Ivanka Ferenčić-Martinčić, ravnateljica Narodne knjižnice Virje, autorica je dječjih knjiga i slikovnica za djecu, a izdala je već 2 urbana fantasy thriller naslova. Sve je zamišljeno kao trilogija. Prvi roman nosi naslov Krv mojih predaka, drugi Kosti mojih predaka, a treći koji piše zvaće se Pepeo mojih predaka. To je rukopis na kojem ja radim, jako mi je teško predvidjeti znači koliko će mi vremena trebati, zato jer u međuvremenu radim i kao urednik na nekoliko naslova i radim na stručnoj knjizi drugoj sa kolegicom Majom iz Preloga s kojom sam napisala onaj priručnik bilješke dječjeg knjižničara i naravno ja radim. Ja imam 3 djece, tako da je pisanje tek 3. stavka u tom redu, čak možda i 4. ako pribrojimo i kućne ljubimce. Tako da teško mi sad procijeniti zapravo koliko vremena će mi trebati, zato jer je uopće proces pisanja mi je jako drugčiji. Znači krv sam sjela i napisala. Na kostima sam radila, to je bio baš fizički i psihički i emocionalno zahtjevan rad. Naime, želja mi je bila da knjige budu samostojeće, znači samostalne, ne, da nemamo cliffhangera, nemamo veza, da u bilo kojem trenutku možete reći ok, sad mi je dosta ovog svijeta i ne završiti serijal, znači netko može završiti s čitanjem Kostiju i ne čekati tu 3. knjigu, bez ok, znači priča je došla do jedne točke, iako si ja jesam iz oba 2 knjige ostavila znači nekakve linije radnje kojima se namjeravam pozabaviti u 3. dijelu.
Tako da ja za taj treći dio već imam jako puno fragmenata teksta, što u prva dva slučaja nisam imala. Pa mi je sad zapravo jako teško predvidjeti koliko će mi realno vremena trajati da sad to sve onako lijepo upakiram. Zaključila Ivanka Ferenčić-Martinčić, a emisiju poslušajte danas u 17:30 i pogledajte na našem YouTube kanalu. U društvenom domu Hlebine svečano je otvorena izložba slika i skulptura udruge Hlebinski slikari i kipari naive, koje je ispred Koprivničko-križevačke županije prisustvovao zamjenik župana Ratimir Ljubić. Izložba je okupila brojne ljubitelje naivne umjetnosti koji su razgledali umjetnička djela slikara i kipara Hlebinske udruge, a prigodnim riječima prisutnima su se obratili zamjenik Ljubić koji je naglasio važnost očuvanja tradicije naivne umjetnosti kao kulturnog brenda ne samo županije, već i cijele Hrvatske, te načelnica općine Božica Trnski i predsjednik udruge Zlatko Kolarek. Sport. NK Mladost Molve dobila je novo pojačanje. Iskusni stoper Marko Balažić novi je igrač molvarske ekipe, a dosad je branio boje nogometnog kluba Dinamo Predavac, nogometnog kluba Croatia Grabrovnica te NK Bilogoran Virovitica. Na poziv trenera Ante Jeličića i uprave kluba vrlo brzo smo se dogovorili da dođem u Molve, te se nadam da ću se svojim igrama nametnuti treneru za sastav i pomoći Mladosti da ostvari što bolji plasman u prvenstvu 4. lige Bjelovar Virovitica Koprivnica, rekao je Marko Balažić. Odigrana je prva pripremna utakmica nakon tjedan dana od okupljanja ekipe nogometnog kluba Ferdinandovac. U goste im je stigla ekipa nogometnog kluba Drava iz Novigrada Podravskog. Trener Vučita je isprobao sve raspoložive igrače i prinove, osim opravdano odsutnog Skoke. Rezultat je 6:0 za dečke iz Ferdinandovca, a puno važnije od rezultata informacija da je utakmica bila humanitarnog karaktera, te da su umjesto ulaznica prikupljani dobrovoljni prilozi za pomoć obitelji preranog preminulog igrača i oružara Vjekoslava Kopljarevića Ribe. Iz nogometnog kluba Ferdinandovac zahvaljuju na odazivu i prilozima svim gledateljima koji su pomogli da se prikupi iznos koji će u cijelosti biti predan Ribinoj obitelji, stoji na Facebook stranicama NK Ferdinandovca. Pobjednik nogometnog turnira u Starigradu odigranog ovog vikenda je Tomislav iz Drnja. Drnjančani su imali ulogu favorita koju su i opravdali. Na turniru su sudjelovali športski nogometni klub Lunjkovec, NK Omladinac Herešin, već spomenuti NK Tomislav i domaćin NK Starigrad. U prvom danu odigravanja Starigrad je pobjedio Lunjkovec 5:1, u drugom polufinalnom susretu NK Tomislav je bio uvjerljiv protiv Omladinca s 4:1, a drugog dana u subotu Omladinac je pak bio bolji od Lunjkovca te osvojio treće mjesto. U finalu domaćini Starigrad su parirali Tomislavu do drugog poluvremena, no tada se vidjela razlika u kvaliteti te je Tomislav na kraju slavio s velikih 6:0. Stirac u finalu su bili Zlatar koji je pogodio 3 puta, Hideton, Hrženjak i Đurašević. U Splitu je završilo pojedinačno prvenstvo Hrvatske za juniore u šahu na kojem su nastupila 3 predstavnika šahovskog kluba Picok Đurđevac i ostvarila sljedeće rezultate. Ognjen Domović 16. mjesto u kategoriji M17 s 5 bodova, Karl Šokes 30. mjesto u kategoriji M17 s 4,5 boda, te Luka Tomarlin s 23. mjesto u kategoriji M19 s 2 boda. Nakon što su sredinom srpnja osvojile treće mjesto na kupu Hrvatske za žene, šahistice šahovskog kluba Konaki Novo Virje na upravo završenom juniorskom prvenstvu Hrvatske u Splitu ostvarile su odličan rezultat osvajanjem naslova prvaka u obje ženske kategorije. U kategoriji do 19 godina prvo mjesto osvojila Jelena Kokša iz Molva s 4,5 boda iz 6 partija. U kategoriji do 17 godina Eva Mihaljević bila je prva 7,5 bodova, dok je Petar Kovač iz Novog Virja osvojila drugo mjesto sa 7 bodova. Rukometašice Podravka Vegete su odigrale svoju prvu pripremnu utakmicu u novoj sezoni na gostovanju u Ljubljani. Domaća ekipa upisala pobjedu 31-23, dok je rezultat na poluvremenu bio 17-12. Podravku Vegeta je u novu sezonu i prvu pripremnu utakmicu uveo iskusni trener Željko Babić zapaženih klupskih i reprezentativnih rezultata. Ekipu je preuzeo prije 2 tjedna, a u odnosu na prošlu sezonu koju je prije preuzimanja ekipa analizirao, u rosteru Podravke je i 8 novih igračica. Iza ekipe je sada 2 tjedna taktičkih treninga i kondicijske pripreme s kojima nastavljaju sve do početka rujna uz pripremne utakmice. Ova je priprema stoga bila vrlo važna za obje ekipe kako bi treneri dobili detaljan uvid u trenutno stanje ekipa te ih što kvalitetnije pripremili za početak natjecateljske sezone. Vrijeme
Za kraj vrijeme danas i vrijeme sutra. Vrijeme danas pretežno sunčano, u unutrašnjosti povremeno uz umjerenu naoblaku. Uz više oblaka mjestimice može biti kratkotrajne kiše ili ponekog pljuska, ponajprije u sjevernim i sjeverozapadnim krajevima. Najviša dnevna temperatura za danas od 28 do 33. Vrijeme sutra pretežno sunčano u zapadnim i sjeverozapadnim krajevima te na sjevernom Jadranu prolazno oblačnije. Povremeno je moguća kratkotrajna kiša ili lokalni pljuskovi s grmljavinom, češće u gorskim krajevima. Poslije podne poneki pljusak moguće i na istoku, a najviša dnevna temperatura za sutra je od 26 do 31. Đurđevac i njegova okolica u ovom trenutku nam mjere 31 Celzijev stupanj, dok nam se za sutra predviđa sunčano vrijeme uz također 31 stupanj maksimalac. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.